Gledate magazin Snovi kuća dom, a dom iz snova za svakog od nas je posebno mjesto. Za nekoga kućica u cvijeću, a za nekoga možda vila. Danas pogledajte kako izgleda jedna kuća koja je stara čak 100 godina, ali je renovirana i pored starinskih elemenata u njoj se nalaze brojna obilježja savremeno uređenog doma.